OK, uskoro u cijeloj Hrvatskoj. Lijep pozdrav štovani gledatelji i dobro nam došli. Van je jako hladno, ali vi ste u vašim malim dnevnim razgovorima koji će dati sve od sebe da bar malo povise tu temperaturu. Vjerovali ili ne, danas u studiju za gosta imam najstarijeg opernog pjevača u Hrvatskoj. Moj gost, gospodin Mario Đuranec, tenor. Dobro nam došli, gospodine Mario. Dobar dan i drago mi je da sam došao. To je zapravo u našoj Hrvatskoj prvi put da sam ovako na televiziji. Bio sam nekad na televiziji u Rusiji i u Njemačkoj, ali u Hrvatskoj evo nekako to je zapelo. Možda zato što sam najstariji pjevač u Hrvatskoj, a za mene bi bilo bolje da sam ja danas najmlađi pjevač u Hrvatskoj, a ne najstariji, jer kad sam ja bio operni pjevač bila je velika konkurencija u tom pogledu, dok danas nema konkurencije pa bi ja puno ljepše pa novac zarađivo nego onda. Gospodine Mario, znate kako to u životu ide? Kad krene. Evo vas danas u malim dnevnim razgovorima za one koji će u ovom razgovoru naći puno toga i jedna informacija iz prve ruke. Gospodin Mario Đuranec bit će i moj gost u emisiji Bez nostalgije s jednim mladim baritonom, ali o tom potom, to je sljedeći tjedan. A sada evo idemo 88 skoro, 3 mjeseca. Skoro, pa jedno 4 mjeseca. 31.7. ću navršiti 88 godina. Dakle, nemate ni jednog vršnjaka koji se bavi opernom glazbom u Hrvatskoj. Ja mislim da ih malo ima, možda čak i ne u Evropi, a kamoli u Hrvatskoj, jel te? Evo, pa ćemo onda krenuti iz nekih visokih godina u djetinjstvo. Vi potječete iz jedne umjetničke obitelji. Pa, gledajte, dosta je toga napisano u mojoj knjigi koju sam ja napisao 88. godine, jer sam se poslije počeo baviti pedagogijom umjetničkog pjevanja. De facto je tako, mi smo u prvom, mogu bi reći, u Prvom svjetskom ratu iz Zagreba više bježeći selili u Petrinju. Tamo je bio moj otac advokat i javni bilježnik. Ono piše čak i u knjigi da se on bavio književnošću, on je govorio skoro 8 jezika. Pisao je knjigu o Danteu. I pisao na knjigu o Danteu u pravom svjetlu. I postoji ta knjiga u bibliotekama i tako da. Onda gledajte, to je bilo za vrijeme rata, mogu bi reći Petrinja je bila onda grad gdje su dolazili na zadnje vježbe vojska koja je išla na frontu. Tu je bilo puno raznih ljudi, bilo je pjevača, mnogo Dalmatinaca, jer i moj otac je zapravo po majci Dalmatinac, po ocu Zagorac. I tako tamo a moja sestra, oba sestre su već učile klavire. To je ona Gita Đuranec koja je bila vrlo popularna, prva Đula u eru. Skupa ste pjevali? Skupa ste pjevali? Skupa smo pjevali samo poslije. Iz početka sam ja više pjevao, mogu reći neko ona je više platila na klavir, jer ona se poslije udala, pa je taj brak nije bio sretan, pa onda kad se vratila natrag, onda je u Zagrebu učila profesorica da i ja, kod gospođa Arnold, i ona je zapravo u kazalištu, pa ne bih rekao prije, ja sam prije nje pjevao. I to sam pjevao u jednom mjuziklu 1931. koji je napisao Vojmil Rabadan, koji je kod mene i recenzent, jel te? A ona je onda kao bila kod profesorice Arnoldice, isto gdje ja, i jedna druga učenica išla je na audiciju, jel te? Ali je onda Arnoldica rekla, pa Gita, hodi i ti, jel? I logično, ona je imala tako lijepi glas da kad je Baranović, ova druga koja je išla, koja zapravo imala zakazanu audiciju, nije prošla, a moja sestra je odmah onda je imala tako lijepi glas da je odmah Baranović angažirao i dao s njom premijeru. Napravo onda je bila premijera, moglo bi se repriza, jer Bojem je išao i prije, ali je to bila svečana predstava gdje on čak pozvao stranog tenora na gostovanje, jel te, i ona ima jednu kritiku koju malo ko ima uopće. Talentom i kao iskašljanjem, ne da se sakriti. Da, ne može se sakriti. Ali vaša druga sestra je... Moja druga sestra je isto bila jako muzikalna, ona svirala klavir, jel, ko dijete je volila uvijek igrati drame i predstave, ali posle se nije tome posvetila, ona je otišla kao činovnica, svirala uvijek za sebe. Evo dakle iz jednog zbilja umjetničkog obiteljskog miljeja
vi ste, gospodine Đuranec, krenuli u svijet operne glazbe. Ali prije toga ste bili dobro nabrušeni, dobru školu ste prošli. Pa vas lijepo molim za one mlade koji sada slušaju i kojima se čini da je teško dugo učiti, hoćete reći što ste vi sve od škole prošli? Pa gledajte, u prvom redu, ja bih to rekao ovako, da bi čovjek koji hoće biti zbilja operni umjetnik ili pjevač, u prvom redu mora i zato biti nekako predestiniran, jel te, mora zato imati volju i zato živjeti. Samo ako tako radi, onda je to onaj pravi poriv da moram pjevati. A kad moram pjevati, onda moram izvršiti taj zanat. Pjevanje je zanat, molim vas lijepo, isto kao i svaki drugi zanat, kao i jedan drugi umjetnik, kao što slikar može imati talent za slika, ali mora učiti, ipak mora ići. Tako gledajte, moglo bi se reći, evo, to je slika u Lučiji Lammermoor, koju sam ja premijeru pjevao u Rijeci. Pjevao sam tu predstavu i u Puli, u Areni. Tada nismo imali pojačala, nek se moralo pjevati bez pojačala. A to je velika razlika nego danas. Danas oni meću mikrofone, tu bi se mogla gledati jako mnogo o tomu govoriti, možda ćemo imati još prilike, jer samo bi rekao to. Vidite, imam ovakvih iskustava, baš da se ne bavim recimo mojim karijerom, šta sam sve, gdje sam sve pjevao. A pričat ćemo i o tome, moramo pričati gdje ste sve pjevali, ali evo još ćemo malo o onome što se zove edukacija, educiranost za opernu glazbu. Htjela bi vas dovesti malo do Praga, a vi mi sve bježite. Vi bježim, jer ne volim o sebi puno pričati. Danas moramo. Sama hvala, veli se, znate, mnogi pručaju puno o sebi, a pitanje je li sve to istina. Idemo na činjenice. Idemo na činjenice. Dakle, ovako se radi. Ja sam kao mladi pjevač počeo u Zagrebu, onda sam 1935. napravio jedan veliki svečani koncert u glazbenom zavodu na kojemu je pratio Lovro Matačić, a tu su na istom tom koncertu već onda nastupali 3 moja đaka. Poslije toga koncerta, to je bio prvi koncert, znate da su koncerti vrlo malo posjećeni, a to je bio prvi koncert koji je bila čak i u Praga sala otvorena, da bi mogla, da toliko je publike bilo, to nije ni čudo, bilo je više pjevača, pa kad se sastane i familije, sve skupa ima. Poslije toga sam ja dobio i zaradili smo lijepi novac. U ono doba smo dobili na tom koncertu 15.000 dinara. To su bile onda ogromne pare, ogromni novac. I sad sam ja poslije toga u Beču svake godine i još danas imate veliki Wettbewerb, oni vele za pjevače. Sad imaju samo za pjevače, a onda su imali i za klavir i za pjevače. Bilo je oko 900 natjecatelja. Tu sam ja otišao, išli su i 2 moja pjevača koji su učili. Jedan je dobro prošao, drugo tako osrednje. Ja sam jako dobro prošao i dobio sam diplomu i odmah su se na mene, kako bi rekla, uhvatili agenti ili menadžeri, I tako da sam ja zapravo možda jedini naš operni pjevač koji je debitirao prije u inostranstvu nego u Hrvatskoj. Imam zato čak i novine negdje od 1937. 38. kad sam došao sa tog angažmana na odmor preko ono kad ne igra kazalište, kad mi velimo u starom izgledu preko ferija, makar to nije naš izgled. I onda su me uhvatili novinari, imam taj gdje piše hrvatski pjevač koji je prije nastupio u inostranstvu nego u domovini. To je rijetkost. Izvolite me. Znali ste i gospodina Gotovca i gospodina Lovru Matačića. Ja vas lijepo molim za jedno kratko sjećanje na njih. Kako ste ih vi doživjeli? Pa slušajte, Gotovca sam ja doživio već puno prije. Ja sam sa Gotovcem još pjevao u opereti 1925, pa tamo do 26. 27. Kad sam počeo učiti pjevanje, onda mi je rekla moja profesora, onda sam ja pjevao u zboru i male uloge. Ona mi je rekla da nije zgodno, ako hoću se posvetiti solističkom opernom pjevanju, da pjevam u zboru, jer te dve stvari nemaju ništa zajedničkog. I tako sam ja onda prestao,
pjevat, pa sam išao učit pjevanje. I to sam učio, jer da velim vam, posle 35. posle tog koncerta, tu sam onda najprije bio u Moravskoj Ostravi, tu je bila za mene jedna vrlo, kako bi rekao, teška situacija. Vi znate, u svim zemljama vane gdje dođete, vi morate pjevati u onom jeziku kojim oni govore. A češki jezik, ja danas govorim česki jer sam u Češkoj živio, ali češki jezik je za pjevanje vrlo težak. Ja bi vam nešto mogao pokazati, recimo, vi pjevate Rigoletto questo quella per me pari, a češki vlidnje hledim je na všetky krasky, Dakle, za nas je to vrlo teško. Tako da sam ja najprije sam naučio češki, a poslije kad sam gostovao sa Rigolettom u Bratislavi i u drugim, onda sam preučio na talijanski. I to je interesantno da sam u Bratislavi baš gostovao negdje 38. 37. godine i tamo sam našao jednog pjevača koji je nekad kod nas pjevao. A to je bio Flegel, basista Flegel, koji je u Zagrebu bio angažiran negdje tamo 1921. 22. Kad sam ja pjevao u dječjem operu od Parsifalu, on je pjevao bas, to su onda bila, prvi put se davao Parsifal uopće u bivšoj, mislim da je bila još SHS. A hoćemo malo da se sjetimo na gospodinu Lovra Matečiću. Molim. Pa Lovro Matečić, ja velim od kad sam s njim gostovao, on vam je onda došao u Zagreb. To je negdje bilo 35. On je u Zagrebu dirigirao. U prvom redu dirigirao je Turandot, baš u kojem je moja sestra pjevala Liju. Pjevala je Zimka Kunc, pjevala je Marion Vlahović, bar tenor, Dakle, onda je bila postava na jednoj daleko većoj. Da, sva ta imena zbilja zvuče prekrasno. Da, to su bili pjevači kojih mi danas i ne možemo predstaviti, a ja bih rekao da nije krivnja na samim glasovima. Mi danas imamo jako lijepih glasova, ako ih gledamo ovako, ali nemamo strpljenja da radimo i da učimo. Ja mislim da je sve to pokvarila tehnika i to baš znate, ta pojačala i tako dalje. Ja sam pjevao jako mnogo koncerata po svim kupalištima u Jugoslaviji i na moru od Sušaka pa do Dubrovnika. Ali nije bilo pojačala. Onda se pjevalo da je na moru, bez ikakvog, ja sam u Crkvenici pjevao, bilo je dole 300 ljudi, 400, a bili su oni orkestri obični, znate, 5 ljudi je sviralo violinu, dakle nije bilo pojačala, morao je imati svaki čovjek koji je pjevao tamo glas. Spomenuli ste more, pa ste mi dali šlagvor da vas pitam, držite li vi da je italijanski za opernu glazbu najmuzikalniji jezik? Mnogi operni pjevači misle da je italijanski ovako. Ja ću vam nešto interesantno reći što niko možda nije o tomu mislio. Zašto je talijanski? Ne bih rekao samo da je jezik važan, nego talijanski se glasovi razvijaju jer oni imaju, vi znate, ako ste na našem moru ili negdje na moru slišali Italijane, vi ste ih u noći čuli na pol kilometra kako viču i razgovaraju. Njihova djeca svi glasno viču. Zašto je tu je razlog i Dalmacija, vidite? Zašto Dalmacija ima lijepe glasove? Jer od mali nogu djeca viču i razvijaju se glasovi. Zvonkost se postiže. Zvonkosti u svemu. Na moru ne možete vidjeti gdje more tiho reći, on mora viksati, Barba, gdje si, viče, žene viču jedna drugoj preko prozora i tako se razvija glas. Kod nas je jedna greška, vidite, to su sve stvari koje ne bi čovjek vjerovao da su istinite. Kod nas je djecu, roditelji, nemoj vikati, ne mora cijela ulica čuti šta mi jedemo i šta govorimo, I s time skraćujete razvitak glasa. Postane dijete decentno, ali ne može biti operni pjevač. Tako je. Sad idemo malo na ove velike sve pozornice diljem svijeta koje ste vi obišli. Pa slušajte, ja sam bio u Pragu, pa sam bio u Dresdenu, u Dresdenu sam imao, mogu bi reći da ja sam da cijelo vrijeme rata živio u Njemačkoj, i to u Berlinu, gdje su padale bombe od 5000 kila, Pa u operama pjevao sam, u Bremenu, pjevao sam u Hamburgu, ali bi mogli reći sad da sve to nabrajam, a i u nekim manjim operama pjevao sam i u Varni, u Bugarskoj, pjevao sam
u Sofiji, jel te? To bi morao nabrajati toga. Evo, nećemo nabrajati, ali moramo reći koja rola vam je najdraža. Koju ulogu ste sa najpunim srcem igrali? Slušajte, najdraže, ja sam gore u Češkoj pjevao puno češke stvari, jer prvo sam Prodanu nevestu, ali u mojoj cijeloj karijeri najveći uspjeh i najveću sam ulogu pjevao, to je bilo Otelo, jel te? Taj Otelo pjevao sam ja u Zagrebu, Beogradu, Skoplju i Ljubljani, jel te, sa gostovanjima. To je bila jedna predstava koja bi mogla ostaviti, a to sam već pjevao kad mi je bilo 52 godine. Jel te? Dakle, mogu bi reći, jel te, što čuva glas i da vi morate pjevati. Ja i danas još pjevam bolje možda nego mnogi, a kamoli u mojim godinama, jel te? Danas nećemo puno pjevati, čuvamo vas za emisiju Bez nostalgije, tada će naši gledatelji imati puni ugođaj. A sada vas lijepo molim, 60 godina umjetničkog rada. Sam slavio prije 2 ili 3 godine. Ima li još baritona koji su tako... Tenora nema, ja mislim da nema uopće pjevača koji bi poslije 60 godina. Gledajte, ima i bilo ih je prije. Recimo, na primjer, sa mnom je i Vilma Nožinić, to je bila jedna naša prvakinja opere, na Rijeci sa 60 godina pjevala Aidu. Danas mi nemamo takvog pjevača koji bi u tim godinama pjevali. Dakle, tenora nema, a drugih je moguće ni drugih. Nema nikoga. Evo ovako, 60 godina... Morali bi jednom posvetiti jednu emisiju, baš to bi bilo vrlo važno. Zašto naši mladi ljudi gube glasove? Ta bi emisija bila malo ovako, da se o tomu malo raspravi, jer gledajte, pa čak i ovi mnogi pjevači koji pjevaju danas ovu muziku na pojačala i na playback i tako dalje, gube glasove i dobivaju čvorića na glasnicama. Mi smo prvi dio emisije malo da vas gledatelji bolje upoznaju, upoznat će vas još i bolje u ovoj emisiji o kojoj smo govorili, a drugi dio, pošto smo ih zadržali, dali smo im naputak da ostanu s nama, želimo i da nešto dobiju. Drugi dio emisije, ja bih malo pričamo upravo o tome što je vaše 60-godišnje iskustvo. Da damo malo naputka mladim pjevačima, da damo čak i tim pjevačima koji se ne bave opernom glazbom. Ja bih vam rekao da ja imam danas jako mnogo đaka koji kod mene. Kod mene, na primjer, učila, gledajte, Ivana pjevanje. Znate Vanu? Vanu, kako da ne? Vana, pa još jedna učenica koja je pobjedila na jazz muzici, otišla je sad u London i sve. Ja bih rekao, gledajte, ipak mikrofon prima, uvijek imate pjevača koji pjevaju bez glasa, isto se dobro čuje, ali se i na mikrofon čuje ko ima glasa, ko nema glasa. Evo vidite, kod mene kad je Vana učila, ja mogu za nju reći da ona ima raspon glasa da bi mogla pjevati operu. Ona ima 2,5 oktave, ona je kod mene skalirala sve do gore, do C-a, do C-a, jel te? Dobro, ona se posvetila toj muziki, to je njezina stvar, ali zato i se kod nje pozna da je to glas. Da, osjetite da je to dobra pjevačica i vidi se da ste vi svoje prste umiješali u taj glas. Da, jesam. Evo, vi ste napisali knjigu Traktat o pedagogiji umjetničkog pjevanja. Ja vas lijepo molim, naši mladi gledatelji, a nakon Vane, ja mislim da su svi ovi mladi koji sada vole i dans i druge muzičke žanrove malo otvorili jače uši, da im daje neka osnovna pravila što se smije, a što se ne smije da bi glas ostao dobar i jak. Gledajte, ako idemo to analizirati, nas ne postoji glas. Ali ja sam uvijek rekao i nekim pjevačicama koji su učili, osim glasa treba još i nešto drugo. Samo glas nije glas. U prvom redu treba apsolutno se posvetiti barem osnovnoj pažnji kako taj glas upotrebljujemo. Mi moramo ipak iz naše grlo je jedan duhački instrument. Jel? I mi moramo iz našeg grla napraviti instrument koji mi vladamo i pjevamo. A ne možemo mi gledati, ima puno pjevačica koje su počele pjevati, a nisu nikad učile, ne može to biti trajno.
Jer trajno mi moramo znati kako vladamo. Neki ljudi govore čudne stvari da se ne pjeva s grlom, dugo da ovo. To su sve stvari koje su apsolutno na krivom putu. Naprimjer, kod nas je najveća greška, ja sam čuo od mnogih malih pevača, kako dišeš. Dišemo onako kako govorimo. Ne može niko učiti disati. Jeste vi učili disati kad ste se rodili, nego dišemo da živimo i tako moramo. I kad pjevamo, nema posebno. Najvažnije je grlo, pa onda dolazi dah. A pjeva se mišićima, a ne samo dahom. Da li je važan trening, kao recimo u športu ili u pjevanju važan trening? Da li se mora svakodnevno vježbati? Pa, znate, teško je kod glasa to reći, to je raše raditi kod instrumenta. Ja bi nešto rekao vam interesantan slučaj, jedan mladi čovjek došao je k meni da bi učio pjevanje. Znate šta mi je rekao? Ja sam mislio kad ću doći k vama, vi ćete mi pokazati kako se pjeva i ja ću pjevati. A ja sam mu rekao, to je isto tako kao da uzmete violinu, hoćete jednom profesoru da vas uči violinu, on će pokazati vama kako se svira, svirat će vam na violini i vi ćete uzeti violinu i svirati. Dakle, tu vele veliki pjevači, kao što je Mario del Monaco, kao što je bio Caruso, kao sve, da moramo barem vokalize, vježbe, barem 5 do 6 godina vježbati, pa da postignemo da vladamo našim glasom. Što ste vi prakticirali? Kako ste vi vježbali? Pa ja sam vježbao cijelo vrijeme. Mogli se reći ja sam vježbao jako puno. Pa morate računati da sam počeo učiti pjevanje sa 20, 19, 20 godina, a debitirao sam tek sa 28. Da, duga škola. Duga škola. Makar sam za to vrijeme pjevao dosta koncerata, pjevao ovako. Vi znate, u ono vrijeme kad sam ja bio mlad nije bilo niti pojačala, niti, pa čak jedva je radio došao, jel te? Mi smo na svim plesovima i zabavama pjevali uz orkestra, bez pojačala. I što, vi ste vrlo kritični prema tim pojačalima, prema onome što mijenja glas. Zašto? Zato jer na pojačalo može pjevati i onaj ko nema glasa. Ja vodim 2 zbora, ja imam u zboru u jednog violinistu koji kad pjeva sa svojim orkestrom uopće ga ne čujete. A kad uzme mikrofon, to kolosalno zvuči. Vidite. Dakle, pa tu ćete, ja bi se protivio, čitao sam i u novinama, i taj playback od kom se danas radi, to nije umjetnost. Sve ono što ide preko tehničkih sredstava nije umjetnost. I što čovjek ne može sam reproducirati vjerno, to nije... Ono sam ja napisao, ako ste čitali u knjigi, samo ono što umjetnik direktno djeluje na publiku, da publika vjeruje skupa s njim onomu što on pjeva i koga predstavlja. Onda je to... A to se preko... Gledajte, ove sve ploče, mi imamo ploče od velikih pjevača, ali to je sve uspomena, to je isto kao da imate njegovu sliku, tako i ploča. Ali to više nije umjetnost. Sad idemo na najzanimljiviji skoro dio našega razgovora. Idemo na operu kako ste vi doživjeli kad ste vi bili u punoj snazi pjevač i sada. Što je slično, što je različito? Kao da imamo opet neku renesansu tog lijepog pjevanja, evo imamo 3 tenora koja su zbilja popularna. Ako bismo htjeli se posvetiti operi, to sam ja pisao i u 2-3 članka u našim novinama. Opera je muzička drama. Ako vi u operi ne čujete i ne razumijete o čemu se radi, onda ne može niti to čovjek interpretirati. Ja sam imao slučajeva, jedan primjer. Rekao sam jednoj pjevačici tamo u Mozartu pjeva, mislim da je to Figarova ženitba ili tako nešto, mora pjevati sluškinjih da kaže hajd nestani, zatvori ova vrata. A ona će to reći hajd nestani, zatvori ova vrata. Je to rečeno? Ona mora reći, hajd, nestani, mora biti gluma. Zatvori, tako ću sluškinje reći, jel? Dakle, vidite, ako ne interpretiramo tekst,
koji je napisan, jer je i Caruso, jedan od najvećih umjetnika, rekao najprije je napisan libreto, pa onda muzika na libreto. I libreto je temelj, kao temelj zgradi, je temelj toj muzike. Vi u svakom pogledu, ako interpretirate jednu ulogu, morate ju interpretirati samo smislom. Ja sam i zadnji put kad smo imali sa Ličanima, rekao onu vrlo važnu rečenicu koju je rekao Leonardo da Vinci, jel te? To ponavljam već mnogo puta. Jel te? On je rekao, slika je pjesma koju vidimo, a ne čujemo. A pjesma je slika koju čujemo, a ne vidimo. Znači, mi kad pjevamo moramo slikati ono da publika vidi o čemu pjevamo. Još uvijek imate puno strasti za glazbu. Da, tako je. Dakle, to je nešto što zbilja volite i što vam daje vjerojatno. Ja sam u tomu živio, jel te? Ja sam i od toga živio i u tomu živio, jel te? I zato velim, mnogo ima stvari koji se danas propuštaju, ne bih rekao zlonamjerno, radi brzine, radi mladi pjevači neće učiti, to je rekao i Mario Del Monaco u svojoj knjigi, hoće samo na brzinu da zarađuju novac. Da, ta slava koja zna biti prekratka, izgleda ljude opija da ne mogu. Šta vredi za jednog pjevača? Mi imamo, neću nabrajati, mi imamo pjevače koji su počeli sa prekrasnim glasovima, nakon 2-3 godine nestaju. To je žalostno. A jedan kritičar, veliki američki, je rekao, operni pjevač je sličan atletičaru. Samo je njegova karijera duža. Jer operni pjevač može pjevati, mi imamo, evo, sad je na Aidi pjevo Manu Guerra, u Minhenu, pjevo je Amon Asera sa 72 godine. I to bolje nego od onog drugog mlađega. Dakle, velite, ako sam ja dobro postavio glas, ako ja znam što radim kad pjevam, on mora trajati dok god ste zdravi i živi. A ako on strada, ako oni, ja vam znam koliki ljudi su dobili čvoriće na glasnicama, samo zato jer su, ne. Ja došla k meni, da opet delim to, tu je više važno radi baš napretka naših ljudi, jel te? Došla k meni jedna učenica, nije mogla reći nego i. Ja sam je odmah poslao doktoru. Tragedija. Glasnice tako uništene i crvene da je morala odmah dobiti kalcijeve injekcije, morala je ležati 2 mjeseca šutiti i onda je tek morala početi učiti pjevanje. Vidite, to su tragedije. Da li među vašim učenicima bilo talenata koji su mogli napraviti veliku karijeru, a nisu zbog nekih okolnosti ili vlastitog? Pa imam i danas imam jedan sopran i te vidi baš jedan sopran, neću joj spominjati ime, ona je čak i doktorica, svršena doktorica, pjevala je u srednjoj školi i dobila je u srednjoj našoj školi čvoriće, morala je 2 godine pauzirati. Danas uči kod mene, ima prekrasan glas koji može apsolutno sve razumijete. Samo je sad borba, jer kad se vi na nešto priučite krivo, ima ona poslovica, navika je 1 muka, odvika 100 muka. Jel te? Točno. Da. I tako, onda imam jednog krasnog baritona koji ima zbilja boju glasa velikih svetskih pevača. Ali o tom baritonu nećemo puno sad. To nećemo puno kazati, to ćemo ga čuti. Da. Čekamo utorak. To ga ćemo čuti, jel da? I imam još onda, pa velim vam, dolaze k meni, nikad nisam nikoga zvao da dole. To su telefonski razgovori, ovaj čuje od ovoga, ovaj od onoga, jel te, i tako. Imam perspektivnih ljudi, ali velim vam treba vremena. Bojim se sada da je puno ljudi čulo da ste Vanu učili pjevati, sad ćete tek imati na telefonu čitavu zvonjavu, ali evo... To ja već imam, čak mi je Ivana neke poslala, razumijete, jel? Ali velim, pa odbilja ću bio, ali nemojte misliti da ja sam strašno strog. Ja moram priznati da je Ivana tušno učila. Čak možda kada je imala koncert i čula do 5 ujutro, opet je došla na sat. I ona je zbilja napravila, osjeća se kod nje da ona ima glas, da nije samo pjevanje, samo stiskanje.
I tako, pa velim, ja prvom redu bih vam rekao, zašto ja nisam skup. Ja ne učim zato da ja zarađujem novac. Ja učim iz, kako bih rekao, želje, mogu bi reći socijalne želje da pomogne mladim ljudima u svakom pogledu, a ne da od toga imam koriste. Kad bi se vi čuli, pa to je mizerno što ja uzimam jer ja nemam, meni nije potreba zarađivanja novaca, ja ne tražim niti 20 ni 30 maraka za kao što neki profesori to rade, a to je, zamislim, nečovječno po mojoj struci. Gospodine Đuranic, imala sam još pitanja, ali želim razgovor završiti na ovoj lijepoj poruci koju ste sada upravo dali. Za one koji žele još bolje upoznati gospodina Marija Đuranica, našeg najstarijeg tenora, preporučam emisiju Bez nostalgije u sljedeći utorak. Štovani gledatelji, bio ovo moj dragi gost. Hvala mu puno za učešće u našoj emisiji. Doviđenja.